sa nama ovoga jutra jedan par koji je pokrenuo jednu jako, da tako kažem, zanimljivu priču. Pokrenuli su takolako online kurs bosanskog jezika. Zašto? Jer smatraju da je veoma važno da djeca, pogotovo u dijaspori, zaborave svoje korijene i da nauče bosanski jezik. Oni su Nina i Vedad, Bober Fazlić. Dobro jutro, kako ste? Dobro jutro i puno hvala na pozivu. Super smo. Dobro jutro i pozdrav gledalcima u BiH i dijaspori. Prije svega da vas pitamo kako ste vi i kako nam se osjećate, pa ćemo se onda osvrnuti i na ovaj jako, jako, ali kažem, dobar projekat koji ste pokrenuli. Jeste li se vi ne spavali za razliku od većine nas? Od nas. Jesmo. Ne znam kad ste vi krenuli jutro. Da, prilično. Ono, sa djecom uvijek ovako buđenje ujutru, rano, čak i za vikend. Tako da, dobro smo. Znači kao da se veselo od ranih jutarnjih sati, ali dobro, to je dobro i kod nas je, tako da lijepo je to što ćete nam se moći pridružiti na ovaj način i da budemo veseli zajedno. Da. Jel' da? E, dobro. Dakle, mi smo spomenuli da nekako nam se od jučer ova tema uklapa, tako da spajamo uzbuđenje od subote i danas. Dakle, govorimo o online kursu bosanskog jezika, ali ja bih voljela da krenemo od one situacije kako ste se vi upoznali. Javljate nam se iz Njemačke, je li tako? Kako ste se upoznali? Koja je to vaša priča? Da otkrijemo tih nekoliko detaljčića i onda idemo dalje da uputimo naše gledatelje o kursu. Da. Mi smo se upoznali u Singapuru. Tu smo studirali i... Ja mislim da je važna priča da ljudi shvate pozadinu i kontekst zašto ovo radimo na kraju krajeva. Ja sam rođen u Bosni i Hercegovini, od 14. godine živim u Danskoj i evo 7 godina u Njemačkoj. Nina, što kaže, na studijima smo se, na razmjeni studenta, smo se upoznali u Singapuru i uzeli se i živjeli u Danskoj neko vrijeme. Tako da to je neka kratka priča, a onda kad su došla djeca, jednostavno je tema postala veoma aktuelna, pričati o tome koji ćemo jezik djecu učiti. I kako su bila ta vaša prva razmišljanja? Da li djeca treba da uči oba jezika ili jedan, ili ćete recimo vi pričati sa djecom isključivo na bosanskom, a da će Nina pričati na njemačkom? Ja samo da raštimo jednu stvar za naše gledalce. Vedad je Bosanac, a Nina je Njemica koja je naučila bosanski jezik. Pa upravo zbog toga ovo kolegicino pitanje. Pa da. Znači, zato sam ispomenuo to jer smo živjeli u Danskoj gdje su rođeno dvoje od naših troje djece i Nina je željela da djeca i nauče i njemački, tako da je prišla njemački sa njima. Ja sam želio da nauče bosanski, a naravno išli su u vrtići i tu su, oko njih je bio danski jezik. Tako da smo morali se sa tim suočiti i imati neko rješenje već tada. Čitali smo o tome i na početku kad su djeca manja, to je gotovo i lakše. Mislim da je gotovo dovoljno da je čovjek konsistentan u tome kako koristi jezik. Znači, ja pričam na bosanskom i tako je bilo i Nina priča na njemačkom. Međutim, ono kako djeca rastu, kasnije smo preselili u Njemačku, ali kako djeca rastu, jednostavno taj jaz biva sve veći i veći i sve teže i teže to na taj način dijete naučiti jezik, jer u školi i oko sebe taj dominantni jezik ide naprijed mnogo brže, a bosanski ostaje na nekom nivou svakodnevne da nešto treba pojesti, popiti, ne znam ni ja. Na kućnoj komunikaciji, da tako kažem. Na komunikaciji, da. Nina, koliko je vama zapravo bilo teško savladati bosanski jezik? Još uvijek je meni teško. Mislim, bosanski nije lak jezik. Gramatika je teška, a isto mi se čini da često fali samoglasnika. Boga mi, nije gramatika kod njemačkog jezika ništa lakša Vjerujte mi, to mi znamo koji smo učili njemački jezik. Ali ajde da se vratimo na kurs, kako ste uopšte došli na tu ideju? Kako ste uopšte, da se vratimo na početke, kako ste to uopšte započeli, osmislili, šta se desilo? Šta je bila prekretnica i da kažete hoćemo ovo da radimo? To je neka frustracija, naša frustracija, ovo malo sam dočarao da kažem, i to traženje rješenja za našu djecu prvenstveno. I šta smo i kroz te dileme i pitanja koja smo imali, počelo je faktički sa jednim upitnikom online koji sam napravio više da vidim jesmo li mi to jedini koji se time bave, mislim, u porodici, ili ima i drugi ljudi koji tako razmišljaju. Poslao sam prijateljima, različitim organizacijama što sam znao i odgovori su bili, veoma je pokazalo veliku zainteresovanost da ljudi se bave tom temom. Sa druge strane, isto je pokazalo da kao i mi ne nalaze adekvatnu ponudu ili rješenje za to. Kod nas je ili nema ponude, online ništa, ili je logistički veoma teško ako ima neka škola bosanskog, za nas bar je bilo, trebalo bi ići u drugi grad, to trebalo bi sada za 1 sat nastave potrošiti 2 sata logistički i tako. Mislim, u svu želju da se to uradi, malo realnost je drugačija sa 3 djece. Koliko je do sada već učenika prošlo ovaj kurs? Za sada imali smo 2 ciklusa nastave, kurseva, i za sada imamo 35 djece koji su prošle. Radi se o djeci između 16 i 14 godina i djeca... 16, dobro, hvala ti na ispravci na bosanskom. 6 do 14 godina, dakle, i različite uzrasti i različita znanja jezika, i tako da ih grupišemo u te različite grupe, da su sa vršnjacima, a isto sa djecom koja znaju slično jezik. A šta biste rekli da je zapravo neka osnova u procesu učenja stranog jezika? Znači, ovako, kad smo, možda da se vratimo na to kako smo počeli, na vaše pitanje, kako je to počelo sada. Znači, taj upitnik je bio trigger, da to kažemo, ima, hajde nešto da uradimo za sebe, pa da ponudimo i drugima. I tako se priča zavrtila. I uvijek je od početka bila ta tema i pitanje kako djeca najefikasnije uče jezik. I zaista oko tog pitanja i oko te priče smo organizovali i tim. Imamo zaista super fantastičan tim koji ovim putem pozdravljam. Imamo djevojku Mersiha Kovačević koja je u Dubaju, ona je dizajner učenja, learning dizajner na univerzitetu. Tamo sa njom smo počeli tu priču kako definisati i oblikovati takav kurs, šta je važno za djecu, šta je važno za naučiti. Jer može online, može i igrica, može i e-learning i tako dalje. Tako da smo definisali šta je važno. Zatim imamo predobre i prefantastične učiteljice, što ih mi zovemo super učiteljice. Pozdravljamo ih ovim putem, Lemanja Telzi Mehić, koja zajedno sa Stašom, Melikom i Ilhanom koji su u Bosni rade na razvoju kurikuluma, materijala i međusobnog feedbacka da kurs uvijek bude sve bolji i bolji. Ne znam. Ja bih još rekla da dosta puta kad smo pokrenuli, dosta puta smo čuli da ljudi misli ako djeca gledaju crtani filmova na bosanskom, naučit će jezik. Ali mi smo kod kuće sa našom djecom smo vidjeli da to pasivno učenje nije dovoljno. Da se nauči jezik, moraju aktivno koristiti jezik i učiti na aktivno način, i to želimo postići sa kursom. Ja mogu da kažem da Nina jako dobro govori bosanski jezik i stvarno sam šokiran samom činjenicom da ne miješaš padeže, što je obično problem, ajde kažem, sa strancima koji uči bosanski jezik sa gramatikom. Tako da, Nina, pohvale i svaka čast. I svaka čast za hrabrost. Da, za hrabrost. Jer ja bih se 3 puta zapitala da li bih se javila live negdje u neko gostovanje ili na nekoj televiziji da govorim. Ali evo da olakšamo Nini. Nina, es ist kein Problem, wir können auch am Deutsch sprechen. Nur wink doch. Nur wink. Da vas pitam. Dogovoreno. Odakle ste sve imali do sada polaznike i zapravo ono što nas najviše interesuje, kakvi su feedbacki od roditelja djece? Šta oni kažu zapravo na to? Da, moram reći, većina je iz različitih dijelova Evrope, iz Njemačke, iz Skandinavije, iz Švicarske, Francuske, ali imamo i polaznike iz Amerike. A u biti smo otvoreni kao online kurs za svu djecu od Australije do Aljaske, što se kaže. Za sad feedback je fantastičan. Roditelji, kao i mi, naša djeca idu na taj kurs. Vide rezultate, vide da djeca aktivno koriste jezik i da se kroz to počnu interesovati za jezik. Ne znam, ja bih gotovo rekao da smo mi kao ta najviše motivacija i podrška roditeljima da budu konsekventni u korištenju jezika, jer je to najvažnija karika, najvažniji taj faktor i bez želje i odlučnosti roditelja nema ni uspjeha. To je ono kao kad imate fitness instruktora, jele, u prenesenom značenju, mi smo taj fitness instruktor, taj bosanski jezik bude dio svakodnevnice i na agende. Inače, taj dominantni jezik preovladava. Znamo dosta ljudi, tako bi moglo biti kod nas da jednostavno taj jezik preuzme koji je dominantan jer je lakše sa djecom razgovarati i u nekoj zauzetoj svakodnevnici bosanski onda ode u drugi plan. U jednoj od izjava rekli ste da ne želite da se znanje djece o Bosni i Hercegovini svede zapravo samo na priču o ćevapima. Jesmo li dotle došli? Ja, ali tako biva. Ne znam, verovatno imate i vi nekoga od dijaspore, znate nekoga. Zavisi, imaju različite familije, porodice i kako je to prioritet. Mislim da ja nikoga ne krivim, ne mogu to reći, sam sam u tome, jer onako život je brzog tempa i jednostavno ljudi nemaju vremena sada da se posvijete time, da sjednu neke sate odvoje na učenje bosanskog jezika. I onda ispada tako da bude neka površna, kad igra reprezentacija Bosne, da ide u dresove. Moram da kažem, nije razlika, imam prijatelji koji su hrvatski i srbijeski, ima isto. Slična je priča, hrvatski dres, bosanski dres, nije važno, ali ono u biti, ako dijete ne govori jezik, veoma je teško da razumije tu kulturu i sve taj kontekst oko bosanskog jezika ili oko Bosne. Tako da ostane to površno. Mislim da je jezik ključna stvar u tome. Evo, kada već spomenuo ste to razumijevanje, to sam nekad na početku htjela pitati, ali sa teme na temu skrenuli smo. Obzirom da Nina je govorila njemački, vi bosanski, spoj je bio, pretpostavljam, govor na engleskom, ili možda ste se vi prilagođavali njemačkom. Ali zanima me recimo kakav je bio taj nivo razumijevanja među vama. Da li ste vi mogli u potpunosti da iskažete sebe, neke svoje stavove, emocije na jeziku koji nije bosanski? I naravno, Nina, obrnut. Da, kad smo se upoznali, pričali smo na engleskom i kad smo živjeli u Danskoj, pričali smo danski. A sad kad živimo u Njemačkoj, pričamo najviše njemački ili bosanski sada. I da, malo se promijeni kao da smo isto drugi, nismo drugi ljudi, ali naravno taj jezik što pričamo malo defini se ko smo ili kako smo. Ali mislim da mi od početaka smo vidjeli da imamo nešto dobra baza, ne znam kako. Zajedničko, da. I sad kad smo naučili naše jezike, samo to rasti i bolje ide razumenje. Prilično smo se dobro razumjeli na engleskom A ovo pravo je Nina, jer nekako jezik te čini drugom osobom, jer kako malo promijeniš i mentalitet time što kada promijeniš koji jezik govoriš. Ali ovo nas je samo ojačalo, da kažem, jer mislim i za tebe Nina, ono, to je i razlog zašto želimo ovo da učimo jezik, jer mogli smo se na kraju vrlo dobro na engleskom snaći između sebe i ti kad si došla u Dansku mogla se na engleskom nastaviti i tako dalje. Tako da to je više to razumijevanje kulture i neke jačeg identiteta za nas, ali više što želimo da prenesemo na našu djecu, da imaju taj zdrav odnos prema ko su, šta su, da sami to istraže, ne mora neko drugi o tome pričati kasnije. I onako, gledajući neke primjere, mislim da većina ko ne uspije u tome, i opet nikoga ne krivim, stvarno nije lako, ali ko ne uspije u tome, mislim da zažale i roditelja, posebno djeca kasnije, ako nisu uspjeli da nauče djecu taj jezik, bosanski jezik. Ali evo Vedade, kad ste već spomenuli djecu i da su nam oni generalno najbitniji i, hajde kažem, najsvetija stvar za svakoga roditelja, kakva je zapravo njihova reakcija? Da li se sada već bolje snalaze? Da li im je drago što mogu da komuniciraju na svom, hajde kažem, maternjem jeziku? Da li istražuju zapravo ko su, šta su? Da li ih je to ponukalo? Da li ih je online kurs ponukao da krenu da istražuju malo i dublje? Pa zavisi od godina djece. Imamo te koji su već 13-14 godina, oni se tako, taj pristup već se osjeti. Ali naravno ova mlađa djeca, njima je jednostavno drago. Možda je ovako prvenstveno kad su na tom online kursu pa vide iz različitih država koje ne bi razumio inače, i ja pričam sada na nekom jeziku specijalnom i to mi je ono cool sada. Iz Njemačke pričam s nekim iz Danske, iz Amerike. To im je cool. Ovo drugo pitanje, ti mlađi recimo kad odu u Bosnu, to smo dobili taj feedback isto preko ljeta da je dosta naših polaznika sada moglo to isprobati. Vidimo po svojoj djeci, drago mi je da mogu sladoled sami naručiti ili pričati sa porodicom da ne bude tu problem. Mislim da dolazi to sad, ali možda malo kasnije je to malo dublje neko pitanje ko sam, šta sam i znate kako kad dođe pubertet i tinejdžerske godine. Ne zanima vas, ko ste li šta ste. Ništa, evo Vedade i Nina, za sami kraj da samo objasnimo još našim gledalcima gdje vas mogu potražiti i kako mogu doći do vaše kursa. Online, znači takolako.online, da ukucate u Google dobit ćete to, a tako i naša stranica takolako.online. Kursevi, sada novi ciklus kurseva počinjemo sada u septembru, prijave teku do 22. augusta. Ja, to bih rekao za sada, inače imamo proces kako sa djecom pravimo te razgovore, prve intervjue i da ih možemo kategorisati na pravi način. Da, kontaktirajte nas e-mailom, preko Facebooka, ne znam, Whatsappa i sve ostalog, dobit ćete odgovore. Hvala vam mnogo što ste ovog jutra izdvojili svoje vrijeme da budete gosti u našem jutarnjem programu. Hvala vam na pozivu. Hvala.